A mi se vraćamo razgovorima u studiju. Moj idući gost je Nikša Vuka, zastupnik iz Kluba socijaldemokrata. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama. Evo, kako vi gledate u Klubu socijaldemokrata na ovu aferu s državnim nekretninama? Dakle, i sa situacijom koja se tiče Frke Petešića, ali i šira priča, dakle, zviždačica koja sad iznosi sav prljav veš koji se tiče toga da se tu tolerira neplaćanje određenim zakupcima prostora, do toga kako se te nekretnine dodjeljuju itd. Pa prije svega kolegici svaka čast da je izašla sa svim tim informacijama. Mislim da je to pokazatelj da sustav ne funkcionira. Teško je sad to nešto komentirati jer ne znamo baš sve informacije. Vidimo da se iskaz daje USKOK-u, ali ono što već dugo naglašavam, kod nas sustav treba funkcionirati. I jednostavno sustav ne bi smio dozvoliti da se takve stvari događaju, jer onda što sada imamo? Na kraju imamo da jedna djelatnica praktički riskira i javno mora izlaziti sa tim informacijama i u pitanje njezni radni odnos, i sada ona pokazuje za sve te nepravilnosti, a to su one stvari koje općenito u našoj državi u sustavu ne funkcioniraju. Zato nam se događaju stvari da mladi ljudi idu vani raditi jer jednostavno nisu zadovoljni sustavom i državom na koji način se uopće da mogućnost netkome da napravi takve stvari, ako je to sve istina što je kolegica rekla. Dobro, ove priče su otvorile zapravo jednu širu priču principa i prava po kojima državni dužnosnici dobivaju stanove, po kojim kriterijima i za koji novac. Treba li možda razmisliti o tome da se nekako podignu te cijene, da one budu komercijalne, premda ne znam šta bi to značilo za proračun, sad je to možda malo populistički, ali da onaj običan čovjek koji plaća punu cijenu najma, koji plaća krvnički rate kredita, se baš ne osjeća kao potpuna budala spram državnih dužnosnika koji imaju velike plaće i onda plaćaju 5 kuna po kvadratu stana državnog. Pa po moje osobno mišljenje da bi to trebalo izregulirati, da takve razlike u cijeni ne bi smjele biti. Da bi država ima svoje nekretnine, naravno za državne službenike koji po kriteriju mogu dobiti nekretninu ili ne mogu, ali mislim da oni imaju i nadprosječna primanja u Hrvatskoj i da bi te kvadrate trebali više platiti, a sami time da bi država više uprihodila. Ali prije svega mislim da bi se cjelokupni taj sustav i pravilnik na koji način se dobivaju nekretnine trebalo napraviti iz početka na nekakvim tržišnim cijenama kao što su i danas. Vidite da su nekretnine otišle u nebo, da su cijene stanova porasle i prema tome to bi sve trebalo izregulirati, pogotovo kad je država u problemima u kakvima je. Dobro, i saborski zastupnici koriste taj benefit, odnosno Sabor do 3.500 kuna sufinancira najam stana. Recimo, kako je to kod vas riješeno? Isto, pretpostavljam, imate stan u najmu kao netko tko zapravo ne živi u Zagrebu inače. Ja živim u Zagrebu i nemam stan, a kolege saborski zastupnici imaju stanove do određene cijene. Aha, vi nemate državni stan? Ja nemam državni stan, ja nisam nikada živio u državnom stanu. A zašto niste to tražili? Vi ste već dugo u Zagrebu. Ja sam već dugo u Zagrebu, ja sam prijavljen u Zagrebu, ali mislim prije svega da bi trebalo dobro pročešljati i saborske sve zastupnike koji imaju stan u najmu, jer ne bi me iznenadilo da se pojavi neki saborski zastupnik koji živi u Zagrebu, živi sa suprugom ili nevjenčanom suprugom, obo dvoje su prijavljeni u Zagrebu, žive zajedno, uzimaju novce za odvojeni život. Prema tome, ima tu puno stvari u državi što bi trebalo pročešljati, jer znate kako se kaže, kad se otvori jedna stvar, onda nakon te stvari dođe 10 drugih stvari koje možda nismo ni očekivali da ćemo naći. Dobro, to doista jesu i ta naknada za odvojeni život. Neki su je možda koristili kao naknadu za odvojeni život od roditelja, ne samo od supruge i djece. Neki ministri vidimo da dobiju veće kvadrate da im djeca mogu doći, a opet koriste i tu naknadu za odvojeni život. Kažem, ne treba tu biti populista, ali doista onaj običan čovjek koji je prisiljen sve plaćati, si stvarno pomisli, pa čekaj malo. Ma gle, ako si se već dao u politiku, ako želiš nešto napraviti za javno dobro, pa već imaš i nadprosječnu plaću, pa imaš stan u najmu, pa imaš i paušal za rad na terenu, pa si možda predsjednik saborskog odbora, pa još imaš veću plaću i još ti trebaju neki novci za odvojeni život, ok, nisam ja taj koji ću sad odlučivati je li to treba ili ne treba, ali ne bi me iznenadilo da ima saborski zastupnika koji žive zajedno sa suprugom u Zagrebu, a primaju novice za odvojeni život. Ne još 1.500 kuna u džepeka, što bi se reklo. Da, to je vjerojatno tema koju bi trebalo pročešljati dalje. Idemo sad malo pročešljati kakva je situacija u Klubu socijaldemokrata. Osnovali ste udrugu.
Hoće li biti stranka? Pa gledaj, osnovali smo udrugu i udruga je na neki način neki pokazatelj kako ćemo se i sami organizirati i da vidimo sve što možemo preko udruge napraviti i ona će nam biti nekakav test da li ćemo sutra osnovati političku stranku ili nećemo, a u nekog smo mišljenja da ćemo ići prema osnivanju političke stranke. Bilo je informacija proteklih dana da biste vi u tom klubu htjeli Romanu Jerković za predsjednicu buduće stranke. Ona je rekla da za sad o tome ne razmišlja. Je li to samo neka patka ili tu ima nekog utemeljenja? Znate kako je u medijima se pojavi neka informacija. Pitanje tko je tu informaciju i dao. Romana je svakako naša prijateljica, ali nitko iz kluba o njome nije razgovarao, s njome nije razgovarao na tu temu. Ok, ali ona je i eurozastupnica SDP-a. Kad biste ju upecali, pa mislim da bi u SDP-u bili nesretni. Prije svega, Romana je kvalitetna i poštena osoba, europarlamentarna zastupnica i ja sam s njom osobno dobar, ali evo, kažem vam, s njom nije nitko razgovarao na tu temu. Dobro, možda dođe vrijeme kad ćete razgovarati. Ako dođe vrijeme, ćemo razgovarati. Dobro. Kako ćete se postaviti u ovoj inicijativi oporbe, odnosno Anke Mrak-Taritaš za opozivom gospodina Horvata, ministra Horvata, radi ove prespore obnove? Pa gledajte, sigurno da smo dali podršku kolegici Anki Mrak-Taritaš za opoziv ministra Horvata. Prije svega treba biti na neki način razlog za opoziv da se procesi pokrene i da ljudi izađu iz kontejnera da obnova krene. Evidentno je da je država na neki način zaštopala cijeli taj sustav obnove i da jednostavno mali broj kuća je obnovljen. Po mojoj procjeni se ministar Horvat tu baš najbolje niti ne snalazi i treba naći neko rješenje, ne na toj obnovi hvatati neke političke poene i prije svega mislim da općenito svi mi političari na neki način su se počeli estradizirati. Ja mislim da su političari počeli obavljati posao novinara. Posao političara je da se nađu najbolje rješenja, zakonske inicijative i da se građanima ponudi nešto sutra za bolji život. Ćeš li nekoga uvrijediti u saboru ili ćeš uzeti 10 replika, građani od tega neće bolje živjeti. Prema tome, tu nije sam problem ministar Horvat. Mene zanima i koja je sama uloga Toma Medveda u cijeloj toj obnovi Banije, koja je uloga dopredsjednika vlade Borisa Miloševića, samoga Horvata kao resornog ministra, ali činjenica je da u obnovi nešto ne funkcionira. Da, to je očito, budući da 2 godine od potresa u Zagrebu i od potresa u Petrinji nešto malo manje je prošlo, da stvari zapravo stoje na mrtvoj točki, da se otvara pitanje zapravo odgovornosti vlade. Je li obnova doista, kako i kažu politički komentatori, najveći fijasko ove vlade, konkretan opipljivi, gdje vidimo da se stvari odvijaju ili vrlo sporo ili nikako. Obnova vam je egzaktna. U obnovi ne možete muljati. Imate, ne znam, x kuća koje treba obnoviti i broj koliko se tih kuća obnovilo. I tu su brojevi katastrofalni i poražavajući. I prema tome, ono sigurno što je obnova, što je potres pokazao, da država ne funkcionira, da smo prebirokratizirani, da previše se vremena troši na papirologiju i treba se iznaći neko rješenje i mijenjati se, ako se već 2 ili 3 puta mijenjao zakon o obnovi, a prvi put smo svi dali podršku zakonu za obnovu, ako smo znali da će za štopa, da neće biti dobro, ali smo dali da ne bi se reklo da na neki način štopamo. Kaže, na obnovi niko ne smije širiti populizam ni hvatati neke političke poene, nego svi moramo doprinijeti da se iskristalizira najbolji zakon i najbolja osoba koja će taj zakon sprovesti, a rješenje će biti da se ljudi vrate u svoje kuće. Mene samo čudi bahatost ministra Horvata i neke njegove priče koje vjerojatno samo on razumije, a to mogu povezati sa njegovim pričama kad je kao ministar gospodarstva išao spašavati Uljanit i brodogradilišta i sa farciklama trčao, tražio strateške partnere, svi smo znali praktički da toga nema, niti će biti. I bojim se da se tako nastavio ponašati na obnovi. Prije svega, ako ništa nisi napravio, ako kuće nisu obnovljene, ako su ljudi još uvijek u kontejnerima, pa daj malo spusti se na zemlju, budi ponizan, vidi šta možeš napraviti, razgovaraj sa oporbom, razgovaraj sa svim s kim možeš razgovarati, nađi neki zajednički jezik, nađi neke partnere, a nemoj prodavati neke priče koje samo ti razumiješ.
Da. Činjenica je da se tu doista treba puno više raditi i biti operativni, ali evo kada je riječ o tim inicijativama oporbe, dakle ide se na opoziv Horvata, Peđa Grbin, vaš bivši stranački kolega i stranački šef, on bi okupljao oporbu i rušio HDZ. Ima li Peđa Grbin force za to i potencijala? Ma, Peđa Grbin ne može okupiti nikoga. To je osoba koja je razbila pola stranke, koja je iz stranke izbacila sve ljude koje ne misle kao on. Ja sam... A on kaže da ste vi bili svi remetilački faktori, sad ću ja to parafrazirati. Ma, gledajte, ali da sad napokon je tu mir i dobro ja u SDP-u pričam, i da oni sad mogu raditi kako ja se stane. Ja pričam sa puno ljudi i nikoga nisam još sreo tko bi sudbinu svoje djece povjerio u ruke Peđi Grbinu. Odmah da vam kažem. A ja njima želim njihov mir, neka oni rade, ali osoba koja je isključiva, osoba koja prije svega laže, osoba koja se ponaša manirima diktatora i za neke fine umivene fačice, po meni ne može okupiti nikoga. Znači, socijaldemokrati sa SDP-om kao nekim tko okuplja, odnosno Peđom Grbinom, neće imati veze ili... Pa gledajte, ne može, zašto se događaju sve stvari koje se događaju? Pa nekad ljudi mora imati obraz i mora imati karakter i mora imati crtu ispod koje neće ići. Šta se dogodilo u nas u politici? Za bilo neku stolicu se ne kuručamo, sa svakim razgovarati nećemo. Sa Peđom Grbinom razgovarati nećemo. Pa po cijenu da ostanete oporba? Ma po cijenu, što je rekao pokojni predsjednik Račan, izbore možeš izgubiti obraz nikad. Peđa Grbin je izgubio obraz, izgubio neki dignitet, izgubio je sve demokratsko što je se u SDP-u ugajilo, pobacao, razbio, razmontirao i sad bi šta mi za neku sinekuru trebali sjedati s njime za stol što se toga tiče socijaldemokratine. Dobro, tu ste prilično rezolutni. On kaže da će biti premijer. Vidite li ga uopće kao nekoga tko bi mogao danas sutra doći u tu poziciju? Mislim, neće ni HDZ baš još 5 mandata za redom. Premda kako je krenulo, možda ja i to se stvari. Ja Peđu Grbinu ne vidim nigdje. Još jedan put reću, to je osoba koja prije svega laže i koja ne preza od ničega za neke svoje osobne ciljeve koje je on u svojoj glavi zatubio. Prema tome, ja ga ne vidim, a vrijeme će pokazati sam li bio ja u pravu ili možda on. Ili možda Peđa Grbin. Idemo za kraj razgovora još prokomentirati ovu ogromnu inflaciju i poskupljenje cijena. Je li vlada tu dovoljno učinila? Mi već vidimo da su poduzetnici i obrtnici dobili velike račune za plin, koji su zapravo gotovo nevjerojatni. Već dugo se priča o tome da plin nije kupljen u najbolje vrijeme. Nije sve to odgovornost vlade, ali što zapravo sada učiniti i kako ćemo se oduprijeti tom cjenovnom udaru? Pa to je ono što kažem. Nije nama frka od kao Frke Petešića. Me razumijete? Mi sad već 10 dana pričamo oko Frke Petešića, jer on treba ima 80 kvadrata ili 90. Frka je oko standarda života, oko poskupljenja i oko cijena. Svi smo znali da će energenti poskupiti, godinu dana se o tome priča. Moglo se sigurno na vrijeme djelovati. To vuče za sobom po meni još jedan veći problem, a to je poskupljenje mineralnih gnojeva i proljetna sjetva. Sami znate u kakvim uvjetima žive naši poljoprivrednici. Vidjeli smo što se u Zagrebu događa sa poskupljenjem energenata. Sami znamo koliko slabo stojimo sa izolacijama naših objekata, koliko smo malo ulagali u energetske obnove stambenih prostorija i svega što veže za to. I prema tome je to jedan dublji problem koji se teško može riješiti ako mi ne počnemo kao država povećamo rast, ulažemo u gospodarstvo. Kako ćemo pratiti inflaciju? Pa možemo pratiti ili da vlada intervenira ili da se podižu plaće ljudima. Jer ako je jedno kućanstvo imalo x kuna plaću, a troškovi su porasli za 25-30%, ti su ostali na istoj plaći, to se teško može izdržati. Da, i ova povećanja prosječne plaće, zapravo minimalne plaće, govorimo o minimalnoj plaći, vjerojatno je inflacija već i pojela taj rast što je doista bio u ove 4 godine, vlada godinu po godinu je doista ta minimalna plaća rasla, međutim inflacija bi mogla to sve sada pojesti. Rasla je minimalna plaća, što se dogodilo? Rasla je inflacija, rasle su cijene osnovnih životnih troškova, rasle su cijene nekretnina i prema tome to je sada jedna teška situacija. Ja se stvarno ponekad čudim i divim pojedinim
građanima Hrvatske koji žive sa tim prosječnim ili minimalnim plaćama, uopće kako mogu i durati do kraja mjeseca. Da, što bi rekao Ivo Sanader, nekad u banani smo, očito da jesmo sada baš u banani. Pa jesmo, gledajte, treba se okrenuti, treba tražiti rješenja, treba sada napraviti sve pripreme, prije svega da se ta proljetna sjetva obavi kako treba, da ne bi došli u stanje još gore naše poljoprivrede nego što je, i pripremati turističku sezonu. Ja mislim da bi ovi brojevi korone trebali početi lagano opadat, pripremati turističku sezonu i vidjeti prije svega šta vlada može pomoći građanima i poduzetnicima prije svega, jer ako nemamo poduzetnika nemamo ni proračuna, ni PDV-a, da, ni ničega. Sve to povezano, i kako da. To nekako povezati, prije svega da izguramo poljoprivrednu proljetnu sjetvu, da pripremimo turističku sezonu i da vidimo što možemo napraviti na smanjenju poskupljenja energenata i da na neki način nam se to ne bi u buduće događalo da reagiramo na vrijeme. Da ne gasimo vatru onako vatrogasnim mjerama. Gospodine Vukas, vama puno hvala što ste bili gost u programu N1. Hvala vama.